Hey ljudi, evo jednog novog recepta za koji mislim da ga nisam nikad podijelila čak ni na YouTube. -u. Imali smo hrpu crvene paprike pa sam prvo nju stavila da se ispeče jer će to biti prilog. Zatim sam stavila dva kisala vrhnja, dva jaja i žličicu soli. Dobro je izmutila i to će biti preljev za meso. Ovdje imamo dva bijela mesa koja su bila još malo smrznuta, ali uspjela sam nekako izrezati i njih sam začinila samo sa malo vegeta ali vi možete po vašim željama i preferencijama, totalno je nebitno kako vi volite. U ovaj jedan vatrostalni mali pleh sam stavila dolje maslinovo ulje, ali možda čak i ne morate. Ako go koristite neko drugo meso, pogotovo nešto malo masnije, složite ga lijepo i zalijete sa tim vrhnjem i morate pokriti sa folijom. To ide onda u pećnicu prvo je jedno pola sata ovako prekriveno i zatim još jedno pola sata otkrijete da se fino zapeče od gore i za to vrijeme su i paprike bile gotove koje sam ogulila i stavila gore tršenski malo soli i to je to.